Dragi gledatelji, dobar vam večer i dobrodošli u Otvoreno. Nakon što je jučer njemački Bild am Sonntag objavio da je Hrvatska sve bliže grčkom scenariju, vladajući se upriše dokazujući kako je riječ o neozbiljnom listu. Mi se večeras nećemo baviti vjerodostojnošću Bilda, već dostupnim podacima na temelju kojih je, pretpostavljamo, prije nekoliko dana i sastavljeno izvješće na koje se pozivaju Nijemci. Prijeti li nam grčki scenarij ili smo stvorili novi, uspješni razvojni model, kako tvrdi premijer, pitam večeras moje goste ovdje u studiju Otvorenog. Drago mi je da mogu pozdraviti Ivanu Maletić, zastupnicu u Europskom parlamentu. Dobar večer. Dobar večer. S nama je Igor Rađenović, zamjenik ministra financija. Dobar večer. Dobar večer. Naš gost je i profesor Josip Tica sa Ekonomskog fakulteta. Dobar večer. Dobar večer. I Velimir Šonje, ekonomski analitičar. Dobro večer. Dobro večer i vama. Za početak, dragi gledatelji, ako ste slučajno propustili najvažnije ekonomske vijesti dana, vezane i uz onu investicijsku konferenciju u organizaciji vlade, ali i uz svojevrstan rat pres konferencijama vezano za članak u njemačkim novinama, evo podsjetnika. Hrvatska bi mogla postati nova Grčka. Naslov je teksta najtiražnijeg njemačkog tabloida Bild am Sonntag. Kako tvrde, u posjedu su izvješća Europske komisije prema kojemu se Hrvatskoj zbog lošeg upravljanja i neprovođenja reformi loše piše. Tekst je izazvao lavinu reakcija, ali i obračun konferencijama za novinare na relaciji HDZ-SDP. I ovo što je Bild napisao je samo potvrda onoga što mi u HDZ-u govorimo već 9 mjeseci. A to je neprovođenje strukturnih reformi, neimanje naprosto vizije što i kako treba napraviti i naprosto neimanje hrabrosti da se uđe u atar ili dvorište koalicijskog partnera. I oni su javna poduzeća podijelili kao politički plijen nakon izbora i niko se naprosto ne smije mijenjati u javno poduzeće, miješati u javno poduzeće koje pokriva jedna druga politička opcija. Iz SDP-a odgovaraju, tabloid nije relevantan i grčki scenarij ne prijeti Hrvatskoj. Europski povjerenik Moscovici istaknuo je kako je Europska komisija vidjela napredak u Hrvatskoj, a zbog ambicioznih reformi vlade, koje se počinju ostvarivati, nije bilo pogoršanja u procesu makroekonomskih neravnoteža. Kao da imaju dvije Europe. Ona službena, koja pohvaljuje dakle vladu i ono što radi, i ona druga, medijska, tabloidna, HDZ-ova, koja vidi nešto sasvim drugo. No ipak, prema navodima njemačkog tabloida, Europska komisija vidi propuste, odnosno neučinkovit nadzor nad državnim proračunom, velik broj odlazaka u prijevremenu mirovinu, nedostatak mjera za poticanje gospodarstva, te sporost sudova u provođenju stečajnih postupaka. Ja sam pogledao o čemu oni pišu, dakle ništa novo u odnosu na sve one preporuke koje je komisija već uputila Hrvatskoj i na čemu mi radimo evo već preko godinu dana u okviru europskog semestra. Sve drugo je subjektivna procjena, ja bih rekao, novinara Bilda. A Grčićeva je procjena sljedeća. Ja ne mislim da je situacija dramatična u Hrvatskoj, ni blizu onoga što je u Grčkoj. Mi smo u tom dijelu sa puno povoljnijim parametrima i kada je riječ o deficitu i kada je riječ o dugu. I ono što je najvažnije, uspjeli smo provedbom reformi doći sada i u fazu gospodarskog rasta. Optimizam potpredsjednika vlade dijeli i premijer. Zaključit ću time da nakon 3,5 godine Hrvatska definitivno očito izlazi iz recesije, ali ne onako na sitna pluća uz kašalj, nego jednim potpuno novim, boljim pravcem u kojim raste ne samo volumen i vrijednost industrijske proizvodnje i izvoza, nego i njezina konkurentnost i produktivnost, jer veću vrijednost sada proizvodi manji broj ljudi, a oni koji više ne rade u industriji svoj posao će tražiti u sektoru usluga, u turizmu i u drugim sektorima usluga, u kojima možemo biti uspješni samo ako smo visoko konkurentni. Umjesto na tabloidne natpise i ministar gospodarstva naglasak stavlja na investicije. Financial Times je rekao, ponovit ću to, razmislite o Hrvatskoj, sad je prava prilika ulagati u Hrvatsku. Svjetska banka je rekla, napredovali ste za 25 mjesta, prestigli ste u zadnjih 5 godina 50 mjesta smo napredovali na Doing Business listi. Vjerujte njima. I dok se vladajući hvale investicijama, oporba ne prestaje s kritikama. Kako možete govoriti o pozitivnom investicijskom okruženju ako je ova vlada u protekle 3,5 godine 40 promjena imala samo što se tiče poreznih zakona. Jer znate koju to užasnu
pravnu nesigurnost stvara kod potencijalnih investitora. Oni naprosto ne znaju što će se dogoditi sa novcima koje su uložili, po kojim i kakvim stopama i kakvom zakonu će biti oporezovano. I dok vladajući poduzetničku i investicijsku klimu ocjenjuju trojkom, u HDZ-u kažu da smo u vezi s tim pitanjem na nuli, te je o bilo kakvoj kvalitetnijoj ocjeni nemoguće govoriti jer investicija nema. Gospodine Rađenoviću, drugi najupućeniji čovjek u zemlji da nam kaže prijeti li nam grčki scenarij. Hvala na dobroj preporuci. Jer drugi, puno ljudi znaju i svi ozbiljni ljudi u ovoj zemlji znaju da nam grčki scenarij ne prijeti. Znači, financije u Republici Hrvatskoj su stabilne, daleko od idealnih, ali bolje od mnogih zemalja u okruženju, a u svakom slučaju grčke brojke i naše brojke su u ovom času neusporedive. Dokument koji se pojavio u Njemačkoj, navodno je nastao Europske komisije prije 5 dana. Naslučujete li o čemu je riječ? Znate li o čemu je riječ? Ne znam koji se to dokument pojavio u Njemačkoj. Postoji jedan tekst koji je objavljen u Bildu am Sonntag, znači čuli smo i danas i vi ste sami rekli nećemo o kvaliteti tih novina, osobito tih novina koji izlaze nedjeljom, znači radi se o jednom tabloidu, doduše čitanom tabloidu. Udivo je sa nekim našim čitanijim tabloidima, ali da ih ovdje ne reklamiram. Znači, ništa se novo nije dogodilo. Radi se 25. ili 26. lipnja je redovita sjednica Europskog vijeća gdje će to izvješće biti prezentirano. Dakle, u njemu se ništa... Je li moguće da je riječ o nekom zanavljanju izvješća, o nekom dokumentu koji se sprema za... Ništa, ono što hrvatskoj javnosti već nije poznato. Dakle, u tom izvješću se ništa novo neće dogoditi. Sve su te teme već prošle, dakle, kroz hrvatskoj javnosti, kroz naše medije, a možda bi ipak bilo dobro da mi svi zajedno imamo relevantne izvore. Pa se ja pripremujući za ovu emisiju, upravo ali rečeno u vašem prilogu, evo, iz vaših HRT vijesti, ne znam koliko to teško da kamera može pokazati, prije neki dan, znači, povjerenik Moskovići ili Moskovici kaže vjerujemo u hrvatsku vladu. Sa hrvatskom vladom imali smo vrlo važnu i konstruktivnu raspravu. Očito je da je u Hrvatskoj postignut napredak, smatramo da vlada provodi ambiciozne reforme. Evo, ako je to tako, znači li to pod pretpostavkom da je dokument koji kola doista autentičan i nastao, znači li to da je ovo bila jedna protokolarna izjava povjerenika? Pa prvo ću se referirati da upravo na povjerenikovu izjavu. On je isto tako dao izjave i na Odboru za ekonomsku i monetarnu politiku u kojem sam ja član i rekao je da u Hrvatskoj ne vidi pozitivnih pomaka. Naime, da u Hrvatskoj vidi pozitivnih pomaka, onda Hrvatska ne bi ostala u 5. stupnju. Kako onda tumačite ovu njegovu izjavu koju je citirao? Pa on je u biti rekao da vjeruje u vladu, ali da sad nema do sad pozitivnih pomaka. To je i ponovio i službeno, dakle, kad je predstavljao preporuke za specifične preporuke po državama, tako i za Hrvatsku. Jer naime, ono što su istaknuli je da u Sloveniji, primjerice, ima pozitivnih pomaka, pa je zato Slovenija pomaknuta s 5. stupnja u 4. stupanj. Dakle, onaj slabiji stupanj za nadzor u odnosu na Hrvatsku. Je li vam rekao nema, zašto kod nas nema pomaka? Ostali smo u 5. Nema zato što nisu napravljene reforme koje su potrebne, nisu pokrenute investicije, ne koriste se i dalje europski fondovi, nema rada na povoljnoj poslovnoj klimi i otvaranju izvora financiranja poduzetnicima i još niz drugih elemenata koji su onda i navedeni u specifičnim preporukama za države članice. Ono što je još interesantno, dakle, Europska komisija sad priprema na temelju specifičnih preporuka prijedloge posebne izvješća za vijeće i za odluku vijeća. Vjerojatno je časopis Bild došao do nekih saznanja na tu temu, ali ovi napisi koji su u časopisu izneseni sigurno nisu takvi da bi se okarakteriziralo časopis u koji intervjue i izjave daju svi relevantni čimbenici njemačkog i šire tržišta od samog predsjednika Bundestaga nadalje, da bi ga se okarakterizirala. Ali rekli smo da se nećemo baviti. Da se nećemo. Ali to samo kratko da čujemo i ostale goste. Zadovoljstvo mi je da gospođa Maletić sluša povjerenika na sastancima. Još jedna rečenica. Predložile su stražne mjere, znači govori se o hrvatskoj vladi, i na fiskalnom i na strukturnom planu. Intervju sa gospodinom Moskovićem, zahvaljujući novim tehnologijama, svi naši gledatelji, vaši gledatelji mogu pogledati na stranicama HRT-a, da malo reklamira kuću, 14 minuta. Gospođa Maletić kaže da vjeruje. Gospođa Maletić prepričava ono što je čula na jednom sastanku.
14 minuta, pogledajte 15.5. objavljeno, možemo to pročitati. Samo da ja isto, to nije sastanak jedan, to je bilo saslušanje službeno na Ekonu u travnju, isto tako se može vidjeti na stranicama Europskog parlamenta, vrlo jasno što isti taj Moscovici u prisustvu predsjednika Dobrovskisa rekao. Ok, vjerujete li vi da nam prijeti grčki scenarij? Ako se ništa ne poduzme na planu sređivanja državnih financija, grčki scenarij je Hrvatskoj neizbježan, jer to je jednostavno tako. Ako imate konstantni fiskalni deficit, veći od 5% BDP-a, niz godina, ne samo u okviru ove vlade, nego i u okviru prethodnih vlada i Kosoričine, Sanader je imao sreće da je sve raslo, pa su deficiti bili manji, ali strukturalni deficiti u Sanaderovo vrijeme su također bili izuzetno veliki, negdje oko 4% BDP-a. Dakle, hrvatska fiskalna politika fundamentalno već nekakvih 12 do 15 godina svake godine je potpuno nesređena, ona je nespremna za prilagodbu i naš javni dug je dosegnuo 85% BDP-a, ide prema 90 sa tendencijom da za dvije godine vjerojatno završi na 100. Ajmo gledateljima približiti šta to zapravo znači. Hrvatska je već sada prema omjeru javnog duga i BDP-a najzaduženija država među državama Nove Europe od Baltika do Crnog mora. Najzaduženija. Iz državnog proračuna za kamate plaćamo 3,5% BDP-a svake godine. Znate šta je 3,5% BDP-a? Proračun za javno obrazovanje. Dakle, umjesto da imamo figurativno rečeno udvostručimo javno obrazovanje, mi to plaćamo na kamate. A proces je takav da iz godine u godinu to izgleda sve gore. I ovo prepucavanje glavnih političkih opcija je besmisleno. Ako se oni o ičemu misle dogovarati, onda neka se dogovaraju o hrvatskim javnim financijama i o tome da naš javni dug se ne prebaci na leđa naše djece, ovoliki kakav je. O tome se treba dogovarati. Profesore Tica, ako se dogodi grčki scenarij, što bi to u praksi značilo? A da, teško je to ovako odgovoriti, zato jer Hrvatska, za razliku od Grčke, ima nekoliko stvari koje su bitno drugačije. Dakle, ključna stvar je da mi nismo članice eurozone. Za razliku od Grčke, u tom kontekstu mi imamo puno fleksibilniji pristup ka izboru ekonomske politike koju bi vodili u tom smjeru. Dakle, Hrvatska, za razliku od Grčke, ima na raspolaganju, dok god nije članica eurozone, može samostalno voditi monetarnu politiku. Deprecijacija? To ne zalažem se za to, nego samo kažem da postoji jedan instrument više u odnosu na ono što Grcima u ovom trenutku stoji na raspolaganju. Dakle, mi imamo i manji udio europske štednje od Grka, imamo i manji udio, ajmo tako reći, u strukturi banaka izloženosti strane valuti od strane Grka i postoji ta opcija. S druge strane, dakle, plan B su naravno mjere štednje. Dakle, rezanje na sve strane po diktatu nekog ko dolazi izvana. Dakle, po meni je ključna stvar, dakle, pomalo se Hrvatska nalazi u političkom smislu u situaciji, ajmo ga danas spomenuti, nešove ravnoteže, ali dakle, radi se o tome, ajmo reći, u pat poziciji između oporbe i pozicije, gdje se u stvari, ajmo tako reći, i pomalo su presramežljivi i jedni i drugi u pronalaženju nekih rješenja i traženju mandata da riješe neke probleme. Jeste li sramežljivi u traženju rješenja? Osjećate li se tako? Pa ja mislim da hrvatska vlada u tom pogledu nije sramežljiva. Uvijek će vam financijaši reći da se mogu više i bolje. Danas je ministar Vrdoljak rekao da se mogu više i bolje i ja ću to reći iz perspektive, kažem, osobito ministarstva financija i svi mi ekonomisti uvijek ćemo reći više i bolje. Ali kada zagrebete malo dublje u to što i kako se može promijeniti, onda vrlo često i povlačite te neke svoje prvotne planove. Radimo na tome, uvijek govorimo o nekim strukturnim reformama. Ova zemlja je znatno drukčija nego što je bila prije 3-4 godine. Legalizacija, fiskalizacija, bolji ustroj pravosuđa, ustroj sudova, kvalitetni ustroj, pa i porezne uprave i policijske uprave. Sve je to rezultiralo određenim kvalitetnim pomacima, uštedama, boljim uslugama za građanstvo i tako dalje. Nažalost, mi smo u medijima uvijek puni toga da stvari ne valjaju, da su loše, ali mi smo danas u svakom slučaju u tom pogledu bolja zemlja. Jeste li imamo vi za jedan 3000 ljudi manje u javnom sektoru, a njegova efikasnost nije pala. Jeste li Hrvatska za ovaj opće nacionalni dogovor o javnim financijama koji predlaže
Pa mi u Ministarstvu financija stalno govorimo i ako znam da vi jeste, ali jedan dio vaših gledatelja, naravno nisu svi pasionirani promatrači Sabora, ali ja vrlo često upravo tako i govorim u Saboru i ove riječi koje govori gospodin Šonje da stvar nije samo u politici, da politika ima svoju odgovornost, ali mi unutar cjelokupnog društva moramo razmisliti o tome da moramo prestati trošiti ono što nemamo. Mi 20 godina, zaista to je točno, od samostalnosti Republike Hrvatske se svake godine zadužujemo sve više i više. Svake godine rashodna strana proračuna sve veća i veća. Jedina iznimka bila je prva godina mandata Vlade Milanovića, kada je to bio korak dalje. Produktivnije, odgovornije raditi i sa te strane moramo svi zajedno naći rješenje. I reforme koje svi zajedno moramo donijeti. Je li gospođo Maletić, rezanje na sve strane zapravo nešto što više ne možemo izbjeći? Pa ne bi tako rekla. Rješenje je dakle definitivno u setu usklađenih mjera koje su vezane uz tri glavna stupa, a to su investicije, strukturne reforme i fiskalna konsolidacija, ali pametna fiskalna konsolidacija koja ostavlja prostor rastu investicijama. Dakle, bez dobre kombinacije sva tri elementa nema uspjeha i nema uspješnih primjera. Prošli tjedan u Zagrebu je na New Business Forumu gostovao bivši latvijski premijer Repše, koji je poznat upravo po rezanju na sve strane. Bio je kod gospodina Karamarka i stiglo je priopćenje da su se u većini stvari složili. Gospodin Repše proveo vrlo bolne reforme u svojoj zemlji. Gospodin Karamarko inače se susreće sa premijerima država članica i to uspješnih država članica, sa IPP premijerima jer smo mi članovi te političke obitelji. Isto tako ja sa ministrima financija i ministrima za regionalni razvoj kroz moje odbore i jednostavno promatramo i učimo njihova iskustva. Je li vam bliska ideja za koju se radimo, zato što radimo ovaj cjeloviti gospodarski program za oporavak i zapošljavanje. HDZ se fokusira na to, ne plaćamo PR stručnjake, ali želimo uložiti što mislite, u gospodarski a što mislite program. O konceptu koji je proveo gospodin Repše? Pa imamo različitih dakle ideja o tome. Koncept baltičkih zemalja je interesantan, ali je isto zanimljivo da su baltičke zemlje u jednom periodu razvojnom jako povećale plaće, mirovine, jer su krenile s vrlo niske startne osnovice, došle do visokog, do velikog povećanja značajnog u par godina, dogodila se velika kriza i onda su ponovno sve vratili i radili značajna smanjenja. U Republici Hrvatskoj, nažalost, nemamo taj scenarij. Kod nas se nikad nisu dogodila značajna povećanja, nego mi kontinuirano režemo komadić po komadić repa. Što vi mislite, samo sekundu, što vi mislite o idejama za koje se zalaže gospodin Repše? Mala država, on je svoje predavanje završio riječima, smanjite sve uključujući vladu koja ovako u većini slučajeva ne radi ništa. Jednim dijelom bi se složio s time. Naime, moramo biti svjesni toga šta je zapravo u Hrvatskoj državi skupo i što je to što generira najveće deficite. Obično se kaže da je to mirovinski sustav, zato što se prikupi doprinosa upola manje nego što su penzije, pa onda zapravo 5% BDP-a vam je otprilike deficit mirovinskog sustava. Međutim, kad se gleda udjel mirovina u BDP-u, one nisu ekscesivne u odnosu na druge zemlje. Dakle, mirovine su nešto što zaista i po komparativnim analizama ne bi trebalo dirati. Dobro. E sad, što bi onda trebalo dirati? Vrlo jednostavno. Pogon Hrvatske države komparativno strahovito puno košta. Plaće i materijalni troškovi prije svega. Dodaju li se tome još nekoliko manjih stavki, to vam je 20% BDP-a. To je cijena operative države. S obzirom na naš stupanj razvoja, veličinu naše države i usporedbu sa drugim sličnim državama, tu postoji prostor između 3 i 4% BDP-a da se te stvari dovedu u red. Naravno, to nitko ne želi. Nitko vjerojatno u politici u ovom trenutku neće reći da će masu plaća srezati 10%. Da, u jednom trenutku će neko to morati napraviti. Ili masu materijalnih troškova, ili jedno i drugo. Tu moramo dati jedan mali kredit vladi u kojoj je gospodin Rađenović, jer oni su materijalne troškove zaista počeli smanjivati, već čini mi se drugu ili treću godinu za redom imamo pad materijalnih troškova, ali sve skupa je to nedovoljno u odnosu na ono koliko ta država stvarno previše košta. Profesore Tica, kaže gospodin Rađenović, da vas citiram otprilike, kad malo zagrebete u probleme, onda vidite da to nije tako jednostavno. Je li realitet da ono što funkcionira ovdje na stolu nije provedivo u praksi do kraja, ili je realitet to da političari u prosjeku nemaju hrabrosti to provesti? Pa ne bih rekao da se radi o hrabrosti. Mislim da prvenstveno odgovornost leži, kao što smo već čuli, općenito i na znanstvenoj zajednici i na u političkom sustavu.
Dakle, evo, sad meni je drago kad neko, ajmo reći konkretno kao gospodin Šonje, iznese neku ideju kako se stvar može riješiti. Mislim da trebamo mi kao znanstvene zajednice izaći sa što više ideja i da onda politika treba imati hrabrost da stane za nekih tih ideja za koje oni smatraju da su, ajmo reći, prihvatljive ili provedive u nekom kontekstu političkog života u Hrvatskoj. Jedna samo mala digresija, dakle, zanimljivo ovo što je rekao gospodin Šonja, ali ono što je jako zanimljivo, da ekonomske istraživanja pokazuju da je jako važno prilikom rezanja, dakle, restrukturirati rashode. Ne samo smanjiti apsolutan iznos rashoda, nego, ajmo reći, preusmjeriti što veći dio sredstava na neke kapitalne izdatke, na investicije. Iz jednog prostog razloga, u ovakvim zemljama gdje je država vrlo veliki igrač na tržištu, vi bez nekih ozbiljnih investicijskih projekata u smislu, ajmo reći, razvoja zemlje, ne mislim na neke, ajmo reći, projekte koje nam ne trebaju, neke ozbiljne razvojne projekte, vi ne možete imati neku izdržljivu makroekonomsku situaciju i paralelno s time rezati. Znači, da? Vi smatrate da ono što se uštedi rezanjem ne treba otići na smanjenje deficita, nego... Ja mislim da treba, dakle, apsolutno smanjiti rashode, ali unutar tih rashoda ukupnih povećati udio onog što je produktivna investicija, kako bi se u nekom srednjem roku potaknulo gospodarstvo nakon tog reza da oživi. Što ste od toga uspjeli napraviti? Pa evo, upravo na tom tragu i se smanjuju rashodi, dakle, direktno iz državnog proračuna, upravo na pogledu investicija, i to je ta orijentiranost prema EU fondovima i rezultatima EU fondova. Omiljena tema gospođe Maletić, vjerojatno će mi ona kasnije oponirati, ali sa te strane su zaista EU fondovi pravi izvor za investicije u Hrvatskoj i oni će se pokazati, pokazuju se već sada, pokazat će se u narednim godinama. Ono što je važno reći, što smo zanemarili u ovom času, da mi imamo pozitivne ekonomske pokazatelje. Znači, mi imamo one najvažnije ekonomske pokazatelje koje rastu, raste robni izvoz i to značajnim stopama, raste industrijska proizvodnja, također relativno značajno, i ta industrijska proizvodnja, govorio danas o tome i premijer Milanović, raste na manjem broju zaposlenih, a u volumenu, dakle, i financijskom i vrijednosnom raste više i raste za izvoz. Ali znači BDP i dalje ne raste dovoljnim tempom. Znači da BDP ne raste dovoljnim tempom da bi ovo što je govorio gospodin Šonje, da bi pokrili i da bi došli primarni suficit. Znači, nama treba srednjoročno, treba nam rast od minimalno 3% prema 4% da ne bi dalje tonuli ovaj ekonomski glib koji oko toga stojimo. To nisu jednostavna rješenja i nema i svakako obeća rješenja preko noći, ne može i dobiti, ne možete od 6 godina recesije odjednom ući u rast. Ali mi jesmo u rastu zadnja 2 tromjesečja, službeno smo to objavili za, dakle, zadnje tromjesečje prošle godine, ovih dana će objaviti Državni zavod za statistiku, dakle, očekujemo to i evo, vjerojatno i gospoda analitičari to očekuju. Prema tome, 2 tromjesečja izlazimo iz recesije i gospodarski rast. Premijer je čak rekao, dakle, imamo novi... Ne znamo ostalama, ono što je bitno. Novi razvojni model, kaže, bez 100 kilometara novih autocesta i bez 1000 novih stanova. Upravo to htio da kažem. Imaju li nam brojke te... imamo li na temelju tih brojke pravo biti optimistični? Ma, to su sve apsurdi što je sad izrečeno. Zašto? Zato što taj rast koji se događa se pod utjecajem rasta u drugim državama članicama, a uopće ne zbog aktivnosti i aktivne politike u Republici Hrvatskoj. I to je najveći problem. Dakle, kad pogledamo, znači, kad pogledamo prvo BDP, to je neznatan rast koji ono u sljedećih 35 godina ne bi došli niti na 2008. godinu sa ovakvim kretanjima, a Hrvatska ima potencijala da šokira pozitivno sve države članice Europsku komisiju, kao što je to na primjer učinila Irska, za koju je za 2014. godinu bilo projicirano da će rasti 1,7%, a oni su uspjeli rasti 4,8%. U razgovoru, recimo, s njihovim ministrom financija, ja sam baš pitala što je tajna uspjeha. Tajna uspjeha je ciljane i jasne politike vlade koja vraća povjerenje zato što ne odstupa svako malo od nekih svojih odluka i ciljeva. Isto tako od vrlo, vrlo ciljanih investicija i korištenja rezervi koje se nalaze u gospodarstvu. Ako jedna Irska ima rezervi, mi imamo jako puno rezervi, jer mi imamo neiskorištenog od zemljišta za razvoj poljoprivrede do proizvodnih potencijala, turističkih potencijala. Dakle, samo ono što je vlada trebala napraviti je zapitati se što to mi kao vlada možemo napraviti da bi potaknuli pojedine naše industrijske grane, da bi otklonili njima prepreke, da bi im pomogli da postanu produktivni
ozbiljni konkurenti. Evo, da čujemo odmah reakciju vašu. Brojke vama, dovoljno optimistične, nedovoljno optimistične, rast izvoza? Nedovoljno su optimistične, međutim činjenica je da dva kvartala, zadnji prošle godine i prvi ove će biti rast, činjenica je da raste industrijska proizvodnja i izvoz. No ja bih tu dodao još jednu dodatnu dimenziju koja se tiče razlike privatnog i državnog sektora. Dakle, kad pogledate 1000 najvećih hrvatskih tvrtki, tu imate negdje oko 650 čistih privatnih tvrtki. Dobre. Izvoz vam raste dvostruko brže od ukupnog gospodarstva, dakle negdje oko 15-16%. Ne da zaposlenost pada, zaposlenost raste u privatnom sektoru. Sa druge strane, imate ovaj dio oko proračuna koji je još neriješen, koji smo već prokomentirali, ali imate i 83 u tih 1000 najvećih, 83 tvrtke u pretežitom ili 100% državnom vlasništvu, kojima pada prihod, izvoz vrlo malo raste jer nisu usmjerene na izvoz, pada zaposlenost, a plaće su veće nego u državnom sektoru. Nego dakle, u privatnom. U privatnom sektoru. Dakle, nije samo pitanje uređivanja proračuna, nego i ovog utega neefikasnih državnih tvrtki, gdje su faktori proizvodnje preplaćeni, što ekonomski je jednostavno neodrživo u dugom roku. Ni toga se u Hrvatskoj niko nije uhvatio, da pače, političke elite su takav sustav i stvorile, samo sada više nema financijskih uvjeta da to tako traje, jer to je uteg koji je ovom zdravom dijelu, koji se koprca, koji radi, koji je krenuo, on zapravo taj uteg njemu ne da da ide brže naprijed. Što kažete na ovu tezu da imamo rezerve koje su zaboravljene ili neiskorištene? Pa dobro, Hrvatska ima jako puno resursa. Imamo, dakle, gledajte tržište nekretnina, imamo višak, ne znam, poslovnog, stambenog prostora, imamo višak autocesta, imamo višak radne snage, samo pola radno sposobnih ljudi u ovoj zemlji radi, imamo višak visoko obrazovanja na burzi, dakle svega imamo višak, ali u pravilu ono što se događa, dakle u tom, ajmo reći, sektoru poduzeća, da se ne može nikako generirati potražnje za tim resursima. Dakle, ajmo tako reći, taj dio gospodarstva koji bi trebao uposliti te resurse, on ih ne može na profitabilan način uposliti. U kontekstu, recimo, broja, kada se malo vratimo, dakle, europsko izvješće koje smo malo spominjali, predviđa da bi se, recimo, hrvatski javni dug trebao negdje stabilizirati oko 95% prema njima ako se nastavi ovakva politika vlade. Da u tom kontekstu, ajmo tako reći, svako povećanje stope rasta može poboljšati situaciju. Ona ključna opasnost u tom kontekstu koja leži pred Hrvatskom je u pravilu kako će, ajmo tako reći, izgledati visina kamatnih stopa koje ćemo plaćati nakon što se, ajmo tako reći, monetarna politika i u Europi i SAD vrati na neke... Nakon što Centralna banka Europska završi ovaj ciklus. Kad se povuku malo kočnice, i to je ključna stvar. Tako da mi sad već plaćamo puno kamatne stope i mi u pravilu nama se može dogoditi da mi dođemo u super situaciju, da svakom politikom izađemo, ajmo tako reći, u neku zonu stabilizacije, ajmo tako reći, i javnog duga i deficita, i onda u stvari da se moramo još 10 godina boriti s novim mjerama štednje da bi plaćali neku višu kamatu. Trebamo li se bojati tog udara nakon što gospodin Draghi završi sa svojom operacijom upumpavanja novih sredstava u europskog gospodarstva? Zato je ona poslovica, javni dug nije dobar drug. Da kako da taj udar koji će se dogoditi, ali ne u smislu nekog snažnog udara, nego vjerojatno porast kamatnih stopa. Govorimo o kraju 2016. Je li tako? To, kad bi to danas znali, onda bi se nas četvore, vi zajedno s nama, uložili u neke novce i mi zajedno kao država, pa bi to jednostavnije riješili. Znači, realno je očekivati da sada su kamate na povijesno niskoj razini, realno je očekivati da u narednih godinu i pol do dvije te kamatne stope nešto narastu, a onda svim zaduženim zemljama, a podsjećam da Hrvatska ima bar 7-8 zemalja, ne znam, kolega Švanje vjerojatno bolje zna Hrvatsko od mene, koliko zemalja ima veći javni dug od Hrvatske, onda dolazi taj problem. Ključ je povratak gospodarskog rasta. Znači, gospodarski rast koji osigurava da onda taj udio javnog duga, koliko god on velik bio, ne bude Damoklov mač koji će vam poduzeća. Uteg javnih poduzeća, slažem se sa ocjenama javnih poduzeća, osobno također mogu reći da tu postoje veliki pomaci, prostor za velike pomake, neke smo stvari napravili. Rezultati javnih poduzeća, ja mislim da je gospodin Penović bio i kod vas, gost, i on se s tim voli pohvaliti, su iz godine u godinu sve bolji. Opet ću reći, nedovoljno dobri, ali bolji. Preko noći stvari ne možete okrenuti. Ne možete nešto što je stagniralo, a naše gospodarstvo je stagniralo 6 godina, preko noći okrenuti. Ne možete stanje u javnim poduzećima, kadrovsku strukturu, sve druge probleme, kolektivna prava i sve ono što zapravo opterećuje funkcioniranje javnih poduzeća promijeniti preko noći. Šuker vam je poručio da bez obzira na to što imate ove pomake kojima se hvalite, ostaje činjenica da ste rastjerali investitore sa nekoliko desetaka promjena poreznih pravila.
u vrlo kratkom periodu? Pa porezna pravila koje su pravila išle na ruku investitorima, prema tome nisam siguran otkud je gospodin Šuker izvukao taj broj od 40. Mi smo dosta poreza smanjivali prema dole, upravo sa te strane smo stvari, dakle, pomakli proinvesticijskom klimom. Mi sa te strane imamo vrlo dobre zakone, zakone i propise, pa i porezne stimulacije o kojima je bilo govora na ovoj današnjoj konferenciji. Ono što jest pomak, ono što nismo, baš zbog ove stabilnosti javnih financija i što je izostao rast i što sam ja osobno tužan, što smo onaj porez na, dakle, na za zdravstveno, pardon, doprinos za zdravstveno osiguranje vratili na prvotnu stopu, a nismo je nastavili spuštati. To je ono što nismo mogli zbog stabilnosti javnih financija izdržati. Ali dozvolite samo jedan podatak, vrlo često vijesti i na vašoj i na konkurentskim televizijama počinju sa zaposlenima, nezaposlenima i tako dalje. U Hrvatskoj je po prvi puta u prošlom mjesecu, zapravo u ožujku, povećan broj zaposlenih i to za 0,34% u odnosu na ožujak, dakle, prethodne godine, i povećan je u travnju za 0,64%. Rekao bi vam, gospodin Šonje, bilo bi još bolje, znači, da nema utega. Nakon 6 godina imamo rast zaposlenosti. Dakle, a 3000 manje zaposlenih u javnoj upravi, samo da to ne zaboravim, 3000 manje u zaposlenih upravi od vremena HDZ-a. Jesu li porezne promjene, iako ih je puno, uvijek išle u korist investitorima, i prepoznali to investitori kad vi razgovarate s njima? Ne prepoznaju, dakle, prepoznaju samo da je to jedno vrlo nestabilno okruženje u koje se ne mogu pouzdati. To je u biti ono najgore. Dakle, jedna vlada bi trebala imati jasan program, plan svojih aktivnosti i mjera, vjerodostojno ih provoditi, da bi mogla vratiti povjerenje, a kad se vrati povjerenje investitora, onda se trendovi mijenjaju u puno kraćim rokovima od ovih koje smo sad čuli. Znači, mi imamo vladu koja kontinuirano samo analizira stanje. Mislite li da bi HDZ imao snage radikalnije promijeniti situaciju? HDZ radi program i, znači, i provodit će taj program. I kroz provedbu svog programa će vrlo jasno u startu reći svima što će se dogoditi u sljedeće 4 godine, uključujući što će se provesti. Pa ja ne bih govorila o dolini suza, zato što je riječ samo o kvalitetnoj kombinaciji mjera u ova 3 stupa o kojima sam govorila. Znači, fiskalna konsolidacija, naravno, ali zajedno s investicijama, zajedno sa reformama, strukturnim reformama, kad se to pametno odradi, uspjeh je zagarantiran, i to u kratkom roku. Može li se, gospodine Šonje, napraviti kombinacija između prijedloga koje daje dr. Zin sa IFO instituta s jedne strane i, recimo, onoga za što se zalaže Goran Marić, koji kaže da je neoliberalni kapitalizam uništio hrvatsko gospodarstvo? Goran Marić ima potpuno pogrešnu dijagnozu stanja u Hrvatskoj. U Hrvatskoj ne postoji neoliberalni kapitalizam. U Hrvatskoj postoji državni kapitalizam sa državnim proračunom od 48% BDP-a i sa 1400 poduzeća u kojima država još uvijek ima vlasničke udjele. Dakle, ono što mi gledamo, to nije rezultat neoliberalnog kapitalizma, nego državnog kapitalizma koji se dokazuje da ne funkcionira. Kao što sam govorio, tko raste, tko zapošljava? Privatni sektor. Naš privatni sektor je još uvijek preslab. Mi imamo premalo dobrih privatnih firmi jer je previše resursa vezano u ovom državnom sektoru. Tako da nekakva kombinacija u odnosu na Zina, ne znam, jer od Zina nismo puno zapravo ni čuli, još uvijek se čeka program, jel? Voljeli bi ga svi vidjeti što prije da ga možemo komentirati s obzirom na izglede HDZ-a u ovom trenutku. Jel? Vaš komentar isto tako, informacije koje smo dobili iz stožera HDZ-a kroz sve ovo vrijeme, od naznaka koje daje gospodin Zin, pa do ovoga zapravo, ove knjige koje je objavio Goran Marić? Pa po meni su, dakle, čitao sam iz medija ono što je govorio gospodin Sin i isto tako iz medija sam gledao ono što je rekao Goran Marić i mislim da su ta dva pristupa ekonomiji u potpunosti nespojiva. Dakle, gospodin Sin se zalaže za jedan sustav, on profilira, ajmo tako reći, njemački pristup ekonomiji sa vrlo snažnom ulogom on tržišta. On kaže ordoliberalizam. Da, to je vrlo snažno, dakle, ajmo tako reći, država bira suca, a na terenu igraju igrači koji nisu državni. Ajmo, to je, recimo, jedna slika njemačkog pristupa ekonomiji. Država određuje teren, širinu, visinu, pravila, a onda je slobodna utakmica na terenu. Ovaj napad, dakle, ajmo tako reći, na, ili kritika neoliberalizma bi ukazivala da je to, ajmo tako reći, jedan pristup ekonomiji gdje bi oba kluba trebala u stvari biti pomalo državna. Recite mi, po vama, imali neoliberalizam u hrvatskom gospodarstvu?
Pa ja mislim da je pod plaštom, ajmo tako reći, tih tranzicijskih reformi napravljeno jako puno štete ovom gospodarstvu koja mu nije bila potrebna tokom tranzicijskog razdoblja i da je taj val privatizacije jedne poludivljačke napravio užasno puno štete za sve koje danas recimo promoviraju protržišne reforme i stvorio jedan bauk od tih reformi. Dok bi jedan puno civiliziraniji pristup tranzicijskim reformama s puno većom dozom socijalne osjetljivosti, vjerujem, senzibilizirao puno više građane za, ajmo reći, neki oblik organizacije države koji može biti puno produktivniji od ovog što danas imamo. Građani zbog iskustva 90-ih ne vjeruju? Pa mislim da se, kad god se napada pristup, neoliberalni pristup i kad god se napada po toj privatizaciji, ajmo tako reći, i sličnim reformama, onda se, ajmo reći, igra na te emocije ljudi koji su u stvari, ajmo reći, bile žrtve tog nekog, ajmo reći, ja ne bih rekao da je to bio neoliberalni pristup, bio jedan, ajmo reći, preslika nekog divljačkog kapitalizma, one prvobitne akumulacije iz Marksovih knjiga, ja bih to tako rekao. I onda apelira se jednostavno emocije ljudi da bi ljudi, ajmo reći, tako pomalo iracionalno odreagirali i bili, ajmo tako reći, protiv nečega, da ni sami ne znaju protiv čega. Prije nego što nastavimo raspravu, pogledat ćemo reakcije gledatelja. Leo kaže: liberalizirati ekonomiju, smanjiti poreze, depolitizirati i smanjiti javni sektor, općenito smanjiti utjecaj politike na društvo i ekonomiju, sve manje od toga neće biti dovoljno. To je bio odgovor na pitanje kako izbjeći grčki scenarij. Valentino kaže: Hrvatska voli unikatne rekorde, tako da će Grčka biti nadmašena. Ne bojite se toga? Ne, definitivno. Dobro. Idemo dalje. Ivan Matić Nević: nužno nam je žurno resetiranje državne administracije na skoro svim razinama ili jurimo u bankrot. Sonja Vuco: kaj fali Grcima, neka EU da Hrvatskoj pola toga što je uložila u Grčku, bit će nam super. Imamo još reakcija, pretpostavljam, samo ih čekamo. Evo ga, samo koji trenutak nam je još potreban. Nema tu nikakvog pomaka ni boljitka, što dalje iz ove zemlje to bolje. Jedan dosta ovako pesimističan SMS koji nam je stigao: samo prijevremeni izbori mogu spriječiti ovaj Balkan Express ulaska u grčki kolosijek, tko god pobjedi mora hitno krenuti u radikalne rezove. To je rekao Toni Saraba. Rak rana hrvatske ekonomije je pravosuđe, poduzeća u državnom vlasništvu, pa tek onda državni aparat. Zanimljiv poredak problema. I ne znam imamo li još koji SMS. Izrael od svoje pustinje napravio plodnu zemlju, a mi od plodne zemlje pustinju. Ako nešto ne krene nabolje, Hrvatskom će vladati divlje svinje i selima će rasti šume, kaže Krešimir Hrvoj. To je to. Ajmo za početak krenuti od ovog komentara, da bi nam svima trebali hitno prijevremeni izbori, da kogod pobjedi krene bez ovog mučenja predizborne godine u radikalne reforme. Mi smo u izbornoj godini, prema tome izbori će biti ove godine ili početkom sljedeće i onaj ko dođe imat će mogućnost predstaviti svoju politiku. Govorio sam upravo u glavnom dijelu vaše emisije da politika sadašnje vlade pokazuje određene makroekonomske rezultate oko kojih možemo ili biti zadovoljni ili ne biti zadovoljni. Iz komentara vaših čitatelja gro je njih koji nisu zadovoljni, koji očekuju neka čuda. U ekonomiji ne trebate očekivati čuda. Bio je, sjetit ćete se, jedan gospodin iz Amerike, gospodin Mikšić, pa je obećao da će hrvatski BDP, skoro je pobjedio gospođu Kosor u kandidaturi za predsjednika države, pa je obećao da će hrvatski BDP rasti 25%, pa je dobio otprilike toliki broj glasova u toj jednoj godini. Prema tome ne treba sa te strane očekivati čuda, treba jednostavno mirno dalje nastaviti ovim putem kojim idemo i vjerujem da sa te strane jesmo na pravom putu. Išta moguće reformski napraviti? Ja bih volio čuti ovaj što to možemo drugačije napraviti. Eto, pažljivo sam slušao gospođu Maletić, ona je 2-3 puta ponovila one fraze koje često vole reći, ona i njene kolege, dakle strukturne reforme, investicije i pomozite mi koja je treća. Fiskalna konsolidacija. I fiskalna konsolidacija. Dakle, na svemu tome mi radimo. Ja bih volio čuti konkretna rješenja. Volio bih čuti koje to poreze, recimo, smo mi donijeli pa su oštetili investitori. Je li išta moguće napraviti u sljedećih nekoliko mjeseci, sljedećih 6 mjeseci do izbora? Znači, mi konstantno radimo na poboljšanju funkcioniranja hrvatske države, funkcioniranja državnog aparata u cjelini. Spending review, dakle, ili dubinska analiza rashoda upravo to pokazuje. Mjere koje promovira moj šef, dakle, gospodin Lalovac, koji se standardno radimo na fiskalnoj konsolidaciji, mjere kroz nacionalni program reformi koji smo poslali prema Briselu, koji ćemo dobiti ovaj country specific recommendation, koji ćemo dakako ispunjavati i nadalje. Prema tome sve ide svojim putem, ne treba očekivati nešto radikalno, a sad jasno, da li će to smo rekli. Da li izborna godina znači
da se ništa neće događati. Definitivno i onako se ništa. Jer kaže da oni ne odustaju ni od čega. Ništa ne događa osim SDP-ovog marketinga, jer i ovo je ljudi osjećaju na svojoj koži kakav je život u Republici Hrvatskoj. Mladi nam odlaze, nezaposlenost raste. Vrlo je jasno da je stanovništvo osiromašeno. Makroekonomski pokazatelji su takvi da Hrvatska divergira od Europske unije, jer sve države rastu više. Čuli smo rast. I nezaposlenost pada. Vrlo neznatno, ovisno o sezoni, dakle vrlo je pod utjecaju sezonskih pokazatelja, tako da to jednostavno nema nikakvog kontinuiteta, niti politike, niti pokazatelja. A recite mi, nisam vas još pitao, što je vaša alternativa između, opet ću ja, Gorana Marića, koji želi da se svi skupa zaštitimo od neoliberalizma i onoga što recimo predlaže gospodin Zin? Pa znači, ono što HDZ u svom programu radi je definitivno reforma javne administracije koja mora biti učinkovita, mala, brza, efikasna. Dakle, to je ono što se u Hrvatskoj nije događalo čitavo vrijeme, mi ćemo to napraviti. Isto tako, reforma javnih trgovačkih društava koja moraju konačno pustiti poduzetništvo da diše, upravo ovo što je gospodin Šonje govorio. Znači, program i set mjera upravo u tom smjeru ide uz okretanje, potpuno okretanje gospodarstvu, malim i srednjim poduzetnicima, industriji, uz konkretne odgovore na pitanja što ćemo napraviti, koje mjere, koje aktivnosti da im pomognemo da postanu konkurentniji i produktivniji na unutarnjem tržištu. Nama se otvorilo tržište od pola milijarde stanovništva, a naš izvoz baltičkih zemalja u trenutku kad su ušle u Europsku uniju porastao je preko 20%. A mi smo sretni zbog pokazatelja od 1,8% za 2014. Pa to je žalosno. A istovremeno je pao u prethodnih 6 godina. Kratko odgovorite da ćemo onda... Maletić je konačno rekao jednu brojku, rekao je krivo. Dakle, robni izvoz u prošle godine porastao je 9%. Ja sam govorila o izvozu. Roba i usluga. Ukupan rast izvoza u 2014. godini je bio 1,8%. Ja ne govorim treća zemlja Europe. I upravo ono što kažem, možemo biti zadovoljni ili nezadovoljni. Naravno da 280.000 ljudi je nezadovoljno jer nije zaposleno. Naravno da ljudi, da mladi ljudi koji čekaju svoju perspektivu i nisu trenutno zaposleni, mogu biti nezadovoljni. Ali mi imamo 15.000 ljudi zaposleno mjerama, kaže što donosimo. Donosimo mjeru o trajnom zapošljavanju mladih, mjerama odricanja od bruto 2, što otežava nama u financijama funkcioniranja proračuna, ali imamo 15.000 zaposlenih mladih ljudi od nove godine. Na samom kraju mislim, moramo čuti sada i komentar. Na preporuku Brisela koja je usvojena i provedena i primjer je. Komentar naših analitičara, da ste političar u nekoj situaciji, koje bi prve oštre radikalne mjere povukli, nakon kojih onda zapravo bi pokazali da mijenjate smjer? Pa rekao sam već u prvom dijelu emisije, dakle, ono što je trošak funkcioniranja države, dakle, masa plaća i materijalni rashodi te subvencije. To su tri glavne komponente za rezanje. To je nešto što pretpostavljam morate napraviti odmah nakon što dobijete izbore. Apsolutno, to je u prvih 6 mjeseci se radi, jel? U prvih 6 mjeseci se radi. Ova vlada je imala tu priliku napraviti 2012. propustila ju je. Sljedeća vlada, čija god da bude, će morati to napraviti. Ako ne napravi? Ne treba u jednoj godini smanjiti sve za 3 do 4% BDP-a, da se razumijemo. Ta prilagodba se može razvući kroz 3 godine, otprilike 1 do 1,5% BDP-a to treba reducirati. Nadalje, s obzirom da smo detektirali jednaki problem u sferi javnih poduzeća, odnosno poduzeća gdje država ima bilo kakav vlasnički udjel, treba se okrenuti privatizaciji. Privatizacija je svim našim političkim opcijama neželjena riječ, iako istraživanja pokazuju da ljudi negativno reagiraju na privatizaciju kad se o njoj govori apstraktno, ali kad vi kažete da ćete raditi privatizaciju na pametan i transparentan način i zaštititi nacionalne resurse prije toga da se zna šta ne ide u privatizaciju, ljudi vam kažu onda ok, jer su ljudi svjesni da se na taj način dolazi do efikasnosti i rasta. Što kažete vi na samom smo kraju? Iskreno prema biračima, sa vrlo transparentno napravljenim tabelama što ide, što ne ide, što ide, po kojim pravilima? Pa mislim da bi ključno trebalo biti da se smanji razina neizvjesnosti i da se napravi, ajmo reći, lista prioriteta u kojem smislu će se, ajmo tako reći, smjerama štednje, da se jasno zna a priori, ako BDP bude ovakav idemo u ovom smjeru, ako BDP ide ovakav onda dolazi i ovo na red i tako dalje, i da se u tom rashodima proračunskim što veći dio sredstava preusmjeri u kapitalne investicije. Koliko god rasteretili privatni sektor, ja čisto sumnjam da bez ozbiljnog angažmana javnog sektora u sferi onih velikih infrastrukturnih zahvata koje ovoj zemlji trebaju, u onim sektorima gdje je podkapacitiran, ne govorim sad o autoputovima i neboderima, Hrvatska ima geostrateški položaj i postoji jedan čitav segment infrastrukture
od Green and Clean industrija pa tako dalje. Dakle, možemo još neki primjer dobiti? Pa znamo svi nizinska željeznica, znamo svi šta se događa, dakle, sa energetskom neovisnošću istočne Europe, znamo svi da mi imamo, ne znam, 500.000 praznih kuća koje bi mogle proizvoditi struju, a ne proizvoditi, zato jer HEP nema infrastrukturu da prihvati tu struju. Hrvatska ima 2,5 miliona stanova, 1.400.000 kućanstva, znači 800.000 stanova je prazno. Moglo bi proizvoditi struju, ne proizvodi. Zašto? Nema mrežu da je prihvati. Zamislite, najmanje sunčana regija u Hrvatskoj je, dakle, ona koja ima najmanje sunčanih sati, izgleda daleko bolje ekonomski od najbolje regije u Njemačkoj. Evo nam misli za kraj da razmislimo o drukčijem pristupu. Hvala vam svima na sudjelovanju u emisiji. Naše vrijeme je isteklo, dragi gledatelji, vama hvala na pozornosti. Ne propustite Točno ponoć, vijesti dana na našem četvrtom programu. U ime ekipe emisije Otvoreno, laka vam noć i lijep pozdrav do srijede.